dobar dan svima. Pozdrav medijima, pozdrav i zaposlenicima Gradskoj upravi. Dakle, danas smo ovdje da vam priopćimo odluku mojih zamjenika i mene. A odluka je sljedeća. Zamjenik Ivošević i ja ćemo dati ostavku i Split ide na nove izbore. Novi izbori u Splitu će biti referendum o budućnosti ili prošlosti. Biće to referendum o redu ili neredu. A ja sam siguran da će građani potvrditi smjer koji smo mi zacrtali, a to je smjer budućnosti i smjer reda. Ovdje nešto želim vrlo jasno reći, a to je da Bojan Ivošević nije teret. On je nosio teret bivših vlasti i teret nereda koji je vladao u gradu Splitu, a on je uvodio red i ja se zamjenika Ivoševića ne odričam. Jedan verbalni gaf ne može odrediti čovjeka onog bitnog. Svi smo mi griješili u životu, ali je važno ono što smo radili prije i nakon toga. Naše ostavke ćemo uručiti kroz sljedeći tjedan kada završimo sve tehničke detalje tako da dođe do jedne uredne tranzicije i da grad ne bude blokiran za vrijeme izbora i za vrijeme kampanje. U nove izbore idemo zajedno kao pobjednički tim. Zamjenik Ivošević i ja ćemo dati ostavke, a zamjenik Uzmanić će ostati na ovom mjestu i upravljati gradom kao povjerenik do sljedećih izbora. On će se brinuti da hladni pogon grada funkcionira i s te pozicije neće sudjelovati u kampanji. Bilo je pitanje drugih političara je li ovo uvjetna ostavka. Ne, nije uvjetna. Kao što ste vidjeli jučer, sve političke opcije u gradu Splitu se slažu da se raspusti gradsko vijeće i ja mislim da bi bilo dobro da se to napravi što prije, tako da idemo zajedno za izbore za gradsko vijeće, za gradonačelnički tim, ali isto tako da napravimo to zajedno sa kotarskim izborima i da na takav način uštedimo novac poreznih obveznika. Dakle, Split ide na nove izbore, na referendum o budućnosti ili prošlosti, na referendum o redu ili neredu. I ja pozivam gospodina Mihanovića i gospodina Keruma da izađu na ovaj megdan i da građani Splita odluče kakav Split zaista želi.